Dobro večer, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, ovo su vijesti dana. Hrvatski narodni sabor će od OHR-a zatražiti da ospori ili suspendira izbor Željka Komšića za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predstavnici oporbenih stranaka iz Republike Srpske predali entitetskom tužiteljstvu prvu kaznenu prijavu zbog izborne krađe. Zbog ubojstva supruge u Bihaću diljem Bosne i Hercegovine održani prosvjedi Stop femicidu. Intenziviraju se borbe u Ukrajini, Putin najavio kraj mobilizacije za 2 tjedna i prestanak masovnih napada. Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine od OHR-a će tražiti da ospori ili suspendira izbor Željka Komšića za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, izjavio je predsjednik HNS-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović nakon sjednice predsjedništva HNS-a. Sjednicu je pratila Ivana Vidmar. Ivana, bilježiš i prve reakcije. Sa DF-om nema dogovora. Željko Komšić je uzurpator pozicije hrvatskog člana predsjedništva. Jasan je i jednoglasan stav svih članova HNS-a, a koje je danas prezentirao predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i HNS-a Dragan Čović. Čovjek koji 4 puta uzurpira poziciju hrvatskog člana predsjedništva trebao bi biti proglašen nepoželjnim na svim područjima koje su pod utjecajem Hrvatskog narodnog sabora, kao i institucija koje su oformljene od strane Hrvatskog narodnog sabora, kazao je danas Čović. Evo što je još izjavio. Obzirom da ta osoba već i nakon, ne samo u toku kampanje, nego i nakon završetka ovog procesa izbora, i dalje grubo krši Ustav Bosne i Hercegovine, izvršenje različitih ideja, pogleda i tako dalje, mišljenja smo da treba osporiti i legalnost i legitimitet upražnjavanje mogućnosti institucije hrvatskog člana predsjedništva od te osobe. Nema nikakvih ograničenja, izuzev stranke DF-a, s kojom nema nikakve mogućnosti komuniciranja, što je također jedan od zaključaka. Sve druge stranke koje čine legitimitet jednog ili drugog konstitutivnog naroda mogu biti partneri predstavnicima Hrvatskog narodnog sabora, kako na razini entiteta, tako na razini Bosne i Hercegovine, bez izuzetaka. Nakon ove izjave, ali i nakon što je tajnik Hrvatskog narodnog sabora Josip Merđo kazao da će predložiti osporavanje izbora Željka Komšića za člana predsjedništva, očitovao se i DF, te su poručili da stranke okupljene oko HNS-a nastoje razbiti Bosnu i Hercegovinu, ali također, kako je trenutačna situacija, posljedica nevjerojatnog uzurpiranja izbornog procesa tijekom izborne noći i prevare građana u ulozi glasača od strane visokog predstavnika Kristijana Šmita. Evo očitovanja DF-a. Ohrabreni posljednjim odlukama Kristijana Šmita, a koje favoriziraju jednu političku stranku, HDZ, sada idu korak dalje ka pokušaju derogiranja temeljnog prava građana da biraju i izaberu u skladu sa važećim ustavom i izbornim zakonom. Nitko nema pravo prekrajati slobodno iskazanu volju građana na izborima. Međutim, zahtjev HDZ-a je sasvim očekivan i logičan nakon što im je od visokog predstavnika isporučen Dom naroda. Sutra će tražiti teritorijalnu reorganizaciju, a nakon nje i raspad države Bosne i Hercegovine. Još jedna od tema o kojoj je bilo govora danas na Hrvatskom narodnom saboru, a koja svakako zanima javnost, jeste kada će početi pregovori i tko će s kime koalirati. S obzirom da do sada nije bilo službenih sastanaka, to ne znači da nije bilo razgovora. Naprotiv, kazao je to danas Čović, proteklih dana bilo je intenziviranih razgovora sa brojnim predstavnicima različitih stranaka, ali nije želio govoriti sa kojim strankama je uopće razgovarao, te o kakvim konkretnim potezima su uopće i govorili. Po Ustavu, napomenuo je Čović, HDZ treba imati partnere na svim razinama vlasti, a partneri će biti u stvari legitimni predstavnici, odnosno oni predstavnici koji budu imali većinu u domovima naroda, jer bez takvih predstavnika neće se moći raditi u vijeću ministara, zaključio je danas Dragan Čović, predsjednik HDZ-a BiH i HNS-a. Za večerašnji dnevnik iz Mostara, toliko.
izvještavala Ivana Vidmar. Središnje izborno povjerenstvo objavilo je nove ažurirane rezultate općih izbora u Bosni i Hercegovini. Proces unošenja podataka je i dalje veoma spor i unosi se minimalan broj glasova. Za predsjedništvo Bosne i Hercegovine prebrojano je 99,61% glasova. Poredak je ostao isti Cvijanović, Bećirović, Komšić. Za parlament Bosne i Hercegovine prebrojano je 98,91% glasova, a stranke sa najviše osvojenih glasova su SNSD, SDA i HDZ. Promjena se dogodila u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, gdje je HDZ, nakon što je ubačen novi podaci, prešao je SDP i ponovno postao druga najjača politička stranka u ovom parlamentu. Za Narodnu skupštinu Republike Srpske prebrojano je 97,36% glasova, gdje je SNSD i dalje vodeća stranka. I dalje u glavnom centru za brojanje u Zetri traje prebrojavanje glasova za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske. Broje se listići iz izbornih jedinica Banja Luka, Brčko i Bijeljina. Prema ranijim najavama iz Središnjeg izbornog povjerenstva, proces brojanja mogao bi biti završen najkasnije za 8 dana. No u nekoliko navrata ova naredba o ponovnom brojanju glasova problematizirala je i pitanje zakonitosti. ISIP-a su otklonili sumnje i poručili kako je sve urađeno po nametnutim naredbama OHR-a. Tehničkim izmjenama izbornog zakona koje je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit nametnuo krajem jula, proširio je ovlasti Centralnoj izbornoj komisiji da osim općinskim i gradskim izbornim komisijama i biračkim odborima sada može izdati naredbu i glavnom centru za brojanje glasova, što to do sada nije bio slučaj. Izborni zakon prije ovih izmjena nije predviđao tu odredbu. I tim izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine je proširen član 6.7 izbornog zakona, koji je propisao da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine, kada odlučuje po službenoj dužnosti, ima ovlaštenja da naredi Centru za brojanje poduzimanja određenih radnji u cilju ispravnog utvrđivanja rezultata izbora. Dakle, to je novina. I sad neko postavlja pitanje. Kako to može sad Centralna izborna komisija svom organu, glavnom centru, narediti? Znači, mi možemo i mogu opštinske izborne i gradske izborne komisije da otvaraju vreće i da prebrojavaju, ali ne može Centralna izborna komisija, jer se to nekome ne sviđa. Dakle, to je jedna tehnička radnja i ja vas molim da prenesete u javni prostor. Dakle, ništa ovdje, nikakve politike nema, nikakvih nezakonitih radnji. Na Cikovu odluku o ponovnom brojanju glasova reagovali su iz SNSD-a, koji je najavio i tužbu tužilaštvu Bosne i Hercegovine zbog sumnje u cijeli proces. Ranije je na naredbu reagovao i član Cika Vlado Rogić, tvrdeći da su se prvo trebali potvrditi izborni rezultati, pa tek onda utvrđivati izborne nepravilnosti. Budući da je Cik postupio po naredbama OHR-a, koji je za BHT ponovo potvrdio da je sve rađeno u skladu sa novim izmjenama zakona, postavlja se pitanje tumači li se jednako izborni zakon. Naređujući, a da prethodno ponovno ponavljam, nismo razmotrili sve prigovore i žalbe, sve podneske, mi smo donijeli odluku o, možemo mi sada to zvati, i kontrolno brojanje, testno brojanje, kako god hoćete zovite ga, ali to je u suštini ponovno prebrojavanje. I mi smo obesmislili na taj način kompletan postupak ponovnog prebrojavanja koji je izričito propisan zakonom. Visoki predstavnik u potpunosti podržava Centralnu izbornu komisiju Bosne i Hercegovine kao nezavisnu državnu instituciju koja vrši svoje zakonske nadležnosti, uključujući i nadležnost da osigura da se propisi CIK-a koji se odnose na indirektne izbore prilagode novom zakonskom okviru u skladu sa amandmanima visokog predstavnika. Bivši član CIK-a Vehid Šehić ističe da se mora voditi računa i o rokovima u vezi s objavljivanjem zvaničnih rezultata, jer postoji mogućnost podnošenja žalbi. Rok CIK-a za objavu zvaničnih i potvrđenih rezultata općih izbora je 30 dana od dana održavanja izbora i teoretski je moguće da se kao i ranijih izbornih godina utvrde rezultati za ona mjesta u kojima nisu utvrđene izborne nepravilnosti. Centralna izborna komisija mora ubrzati taj postupak, jer su skraćeni svi rokovi, pa čak i za odluke suda koji u roku 3 dana moraju donijeti odluku, upravo da bi se ispoštovao taj rok da se 30. dan nakon održanih redovnih izbora moraju objaviti konačni službeni rezultati izbora.
Centralna izborna komisija imala je na uvid određene materijalne dokaze kao što su video snimci i dokumenti koji dokazuju da je cijeli proces oko izbora predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske kontaminiran, a u izvještaju glavnog centra za brojanje glasova koji će biti dostavljen CIK-u pokazat će se o kolikoj i kakvoj količini nepravilnosti je riječ. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt će pred Europskim parlamentom morati pojasniti razloge za donošenje izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine kao izmjena Ustava Federacije BiH. Potvrdila je to europska parlamentarka Tineke Strik navodeći kako je primila potvrdu da će Schmidt pojaviti se pred Vijećem za vanjsku politiku Europskog parlamenta kako bi razjasnio razloge i za svoje, kako je navela na svom Twitter nalogu, nedemokratske odluke. Podsjećamo, zajedno sa članom Bundestaga Borisom Mijatovićem, Strik je uputila otvoreno pismo Schmidtu u kojem se zahtjeva povlačenje nedavne odluke. Predstavnici oporbenih stranaka iz Republike Srpske predali su tužiteljstvu Republike Srpske prvu kaznenu prijavu zbog izborne krađe i to protiv Saveza nezavisnih socijaldemokrata i NN lica. Potpredsjednik PDP-a Igor Crnadak izjavio je ovom prigodom da je uz zahtjev za utvrđivanje istine kroz ponovno brojanje glasova ovo paralelna aktivnost na kažnjavanju odgovornih za kazneno djelo izmjene izborne volje građana. U prijavi su prema njegovim riječima navedeni slučajevi paljenja, cijepanja i prepravljanja glasačkih listića. Istodobno najavljena je i nova, kako su je nazvali, velika prijava. To će biti predano institucijama sljedeće sedmice i jasno, evidentno sa dokazima koji jasno upućuju da je vrh SNSD-a do onih kao nalogodavac, do onih dole izvršioca, gdje ćemo napraviti jasnu vezu. Ne mi napraviti, nego ta jasna veza postoji, mi ćemo je dokumentovati da je to bila jedna organizovana i sprovedena namjera prekrajanja izborne volje. Krajnje vrijeme sad u ovome periodu prebrojavanja glasova da počnu da rade svoj posao kako bi sve ove tenzije koje se podom toga dešavaju splasnule. A sve dosta i sami da se prijeti i kandidatima i članova biračkih odbora i stranački prepoznatljivim ljudima i da sve to ukupno diglo tenzije u Republici Srpskoj na jedan zabrinjavajući nivu. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini dijeli zabrinutost velikog broja svojih članova i pripadnika posljednjim odlukama, ali i izjavama visokog predstavnika Kristijana Schmidta, priopćeno je iz rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Za Islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini svako rješenje koje produbljuje podjele i segregaciju, umjesto da promovira integraciju i jednaka prava svakog građanina na čitavom teritoriju države, korak su u pogrešnom pravcu. U priopćenju i poruka kako su Bosni i Hercegovini potrebne europske vrijednosti i standardi ukoliko želi postati dijelom ujedinjene Europe i svako odstupanje od njih nije dobrodošlo. Zbog ubojstva u Bihaću diljem Bosne i Hercegovine, točnije u čak 19 gradova, održani su prosvjedi pod nazivom Stop femicidu. Sa skupova održanih na trgovima poručili su ni jedna više, uz poziv svim sugrađanima da se solidariziraju sa majkama, suprugama, kćerkama i svim ženama. O nadležni zahtijevaju između ostalog uvođenje pravne definicije femicida, uvođenje femicida kao kaznenog djela u sve zakonske i podzakonske akte, te žurno usklađivanje kaznenih zakona sa Istanbulskom konvencijom, kao i osiguranje prevencije i zaštite od nasilja nad ženama kroz institucije i multisektorske protokole. Tu smo da kažemo dosta supruge, sestre i kćerke. Sa skupa u Banja Luci poruka, mi, žene Bosne i Hercegovine, ujedinjene i solidarne, kažemo, nijedna više, nećemo živjeti u strahu, nećemo umirati u tišini.
Organizatori protestnog skupa Naš bol je vaš sram kažu da je cilj skrenuti pažnju javnosti na femicid. Oni misle da ovaj oblik nasilja treba da bude tretiran kao krivično djelo, da se na tome insistira. Također da zakoni u Bosni i Hercegovini i podzakonski akti budu usklađeni sa Istanbulskom konvencijom, odnosno konvencijom Savjeta Evrope o borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Nijedna žena nikada i nigdje nije kriva ako je udarena, silovana, ubijena. Krivi su nasilnici i institucije koje ih štite, kažu organizatori. Ako ženama nije stalo do promjene, promjena se nikad neće ni desiti. Sve dok na ovom trgu ne bude tačno onoliko ljudi koliko okupi koncert Cece, Mece ili bilo koje druge javne ličnosti, mi ništa nećemo promijeniti. Zaista sam tužna, ljuta i razočarana, jer mi je nejasno da ne možemo da se okupimo u nekom većem broju i da kažemo da nam je potrebna zakonska regulativa, da ne možemo same, da nam je potrebno da nas zaštite ljudi koji su na funkcijama i koji donose neke zakone i neke akte. Bili to muškarci ili žene, mene konkretno ne zanima kojeg su oni pola. Mi, žene Bosne i Hercegovine, ujedinjene i solidarne, kažemo ni jedna više. Nećemo živjeti u strahu i nećemo umirati u tišini. Iz Tuzle je danas poslana jedinstvena poruka Stop nasilju nad ženama. Iz nevladinog sektora poručili su da je krajnje vrijeme da institucije počnu raditi svoj posao, a ne da nevladin sektor diže svoj glas jedini protiv nasilja nad ženama, dok sistem šuti i tolerira nasilje. Tražimo da se u krivični zakon posebno kao ubojstvo svrsta femicid, što znači da je žena ubijena zato što je bila žrtva nasilja i zato što je žena. Dakle, treba prestati ovaj problem tretirati, on je zakonski reguliran, ali ga jednostavno neozbiljno svi prihvataju. Žena, 61 godina, bivši muž svezao, tukao, ubio. Sa okupljanja u Zenici se također jasno mogla čuti poruka. Mi, žene Bosne i Hercegovine, ujedinjene i solidarne kažemo. Nijedna više nećemo živjeti u strahu i nećemo umirati u tišini. Jer, kako ističu ove aktivistice, nije ovo prvi slučaj. Prije manje od godinu dana u Zenici se desilo slično, ali je sve prošlo bez značajnije reakcije i javnosti, ali i nadležnih. Mi vrištimo tišinu koja je ostala iza te žene. I tom nekom vrištećom tišinom hoćemo da upozorimo na to da kad je žena ubijena, tada je već kasno. Nje više nema. Ono gdje očekujemo da se reaguje kad se prijavljuje nasilje. Nasilje u porodici, nasilje u partnerskoj vezi. Da se tada reaguje, da se tada sankcioniše, da se tada zaštiti žena, kako ne bi došlo do eskalacije nasilja u femicid, odnosno ubijstvo. Tu smo da kažemo dosta. Supruge, sestre i kćerke. Čak 84% žena ne prijavljuje nasilje policiji. Statistički su to podaci koji više nisu važni za one koje nakon prijave nasilja nisu dobile zaštitu, te su naposljetku ubijene. Samo od početka ove godine 8 je žrtava femicida u Bosni i Hercegovini. Brutalno ubijstvo Edine Odobašić u Bihaću samo je jedno u nizu. Podaci govore kako je od 2017. godine do danas ubijeno više od 60 žena u Bosni i Hercegovini. A problem je, upozoravaju stručnjaci, taj što veliki broj slučajeva nasilja u porodici nikada ne stigne do zvaničnih organa. Nedostaje i hrabrosti i povjerenja u sistem samih žrtava da prijave ovakav oblik nasilja i da zatraže stručnu pomoć. Ono što zabrinjava jeste da, pošto mi vodimo sigurnu kuću za žrtve nasilja u porodici sa područja Unsko-Sanskog kantona, u zadnjih nekoliko godina mi bilježimo porast broja osoba kojima je potrebno takvo zbrinjavanje, odnosno zbrinjavanje u sigurnu kuću. U ovoj godini, evo sa današnjim danom, mi već imamo 50 osoba na smještaju i ti brojevi i ti pokazatelji nisu ohrabrujući. Femicid i pokušaj femicida su najekstremniji oblik nasilja nad ženama i nisu inkriminisani kao posebno krivično djelo u Bosni i Hercegovini. Postoje samo određene mjere. U slučaju da se desi nasilje u porodici, učinioci nasilja u porodici može im se izreći mjere zaštitne,
To se prvenstveno odnosi na udaljavanje nasilnika iz stana i zabrana vraćanja nasilnika u stan, zatim zabrana približavanja nasilnika žrtvi, zabrana uznemiravanja žrtvi, psihosocijalni tretman i obavezno liječenje od ovisnosti i također i privremeno lišenje slobode. Uz nasilje u porodici sve je prisutnije i ono na internetu. Skupštinska zastupnica Fatka Kovenović podnijela je više od 10 prijava, svaki put bezuspješno. Ja sam lično to doživjela ponovo, da se napravi plaćena stranica, plaćene objave i ništa ne bi tu bilo sporno da se blatim, pod navodnike, ja i moj politički domen, nego tu se spominje moje porodice, moj muž, moje djeca i nažalost to je ono što se ne može iskorijeniti, a pogotovo ono što se doživi da lažni profili i daju sebi za pravo ljudi koji stoje skriveni za tastature vrijeđaju, prvenstveno vrijeđaju kao ženu, to je nešto što je nedopustivo. Izjavu u MUP-u nismo dobili, ali jesmo podatke. Samo u ovoj godini u ovom kantonu je zabilježena 118 prijava krivičnih djela nasilja u porodici. Na kraju postavlja se pitanje činimo li dovoljno ili nam surova statistika daje bolji odgovor. Zbog pogibije dvije žene jučer u nesreći kod Čačka u Zvorniku je danas dan žalosti. One su bile dio grupe hodočasnika iz Zvornika u posjetu manastiru Jovanje. Prelazeći i viseći most, konstrukcija je uslijed opterećenja popustila, a 20 osoba je završilo u rijeci Zapadna Morava. Ostali su izvučeni iz vode, nekoliko povrijeđenih je medicinski zbrinuto. Pred službama za zapošljavanje sve više osoba, životni standard sve lošiji. Potrošačka korpa gotovo 3000 maraka, a poskupjelo je sve. Hrana, gaz, gorivo. Plate mizerne. Ja sam Milan Đurović, a u nastavku dnevnika priča o tome kako preživjeti u Bosni i Hercegovini. Prije samo nekoliko mjeseci pšenicu su prodali po 65 maraka za 100 kilograma. Sada sjemensku pšenicu pred jesenju sjetvu plaćaju tri puta skuplje, 180 do 200 maraka za 100 kilograma. Poljoprivrednici u Semberi ogorčeni su pred početak jesenje sjetve. Ja sam Ivana Trbić, a u nastavku saznajte koliko će i čega biti zasijano u Semberi. Minimalne plaće i mirovine, potrošačka košarica gotovo 3000 maraka. Broj nezaposlenih sve bliži cifri od 400 tisuća. Slika je to života u Bosni i Hercegovini. Građani svakodnevno postavljaju pitanje kako preživjeti. Redovi ispred kantonalne službe za zapošljavanje. Nezaposleni dostavljaju broj računa za uplatu pomoći od 100 maraka. Jedan od njih je i Mirza Miralem. Na birovu je od 2011. godine. Možete misliti koliko im znači. 100 maraka u ovi, ne znam koliko, 10 godina. Živi se i od pomoći djece i dovijamo se na razne načine, na bosanski način. Ja sam naučio da preživljavam. Preživit ću ja. Ali da Bog da oni preživljavali ovako kako mi preživljavamo. I penzioneri su nedavno dobili jednokratnu novčanu pomoć. Djelimično ohrabruje i najava iz federalne vlade o povećanju minimalne penzije. Sadašnja od 400 maraka Rasimi Kosovac nije dovoljna za normalan život uz sva poskupljenja. Kaže nam, preživljava. Penzije dok platim, plin, režije, meni šta ostane, lijekove, bolesna sam. Šta da vam kažem, nemam riječ. Patnja. Zovem sina i on na birovu, ne dobiva ništa. Sad na birovu, snaha mi počela raditi, pa eto ona mi pomogla. Statistika već dobro poznata i zabrinjavajuća. Poskupjelo je sve u proteklih godinu dana. Hrana, gaz, gorivo. Prosječna penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine 545 maraka, u Republici Srpskoj 475. Prosječna neto plata u BiH 1134 marke. I ona nije dovoljna ni za trećinu potrošačke korpe. Nezaposlenih gotovo 362 hiljade. Alarm za nadležne? Očigledno ne. Sve to posljedica minimalnog morala. Javne svijesti koja je također nemoralna. Jer šuti na svoju vlastitu nevolju. A sve im to priređuju ovi gore bez morala, dakle politikanti. Ljude su potpuno pasivizirali pod onom floskulom da će dragi Bog.
neće dati Bog nikom, daće mu firma, daće mu preduzeće, daće mu rad i nikomu drugi neće dati. A on ovdje niti ima firmi koje valjaju, niti ima gdje da radi, niti ima kod koga šta da zaradi, jer i oni koji rade mizerno su plaćeni. Zima neizvjesna. Predviđanja su da će stanovnici BiH birati između plaćanja komunalnih usluga i kupovine hrane. Mjera nema, a među donosiocima odluka uglavnom priča o politici i glasovima. Struka glasna, ali je ne slušaju. Dajte ljudi da radimo nešto. Dajte da vidimo kako ćemo sad spasiti ovih 800.000 ljudi koji su u Bosni i Hercegovini na granici gladi. Trebaju sistematske mjere, pa sad pod hitno treba osloboditi komunalnih usluga sve penzionere, treba osloboditi komunalnih usluga sve ljude koji su ispod prosječnih potrošačke korpe, zarađuju, to je, ne znam, po čovjeku nekih 650 u ovom momentu maraka ili 700 maraka. Znači, morate ih osloboditi, pa ne mogu oni plaćati struju, ne mogu plaćati vodu, imate višak novaca, uradite to. Zemlje regiona, Europe, svijeta paketima pomoći i konkretnim mjerama pomažu svojim građanima u borbi sa inflacijom. A kod nas, ni manjih primanja, ni većih računa. Pred početak jesenje sjetve, poljoprivrednici u Semberi izrazili su zabrinutost zbog trenutačnog stanja. Kako ističu, zbog visokih troškova upitno je koliko će površina biti zasijano, a suša je uništila rod kukuruza, pa se postavlja pitanje i dovoljnih količina hrane za stoku. Ko ima stoku i njive, taj mora zasijati, kaže poljoprivrednik Petar Dragojlović iz Semberskog sela Majlije. Jesenja sjetva je na pragu, a novca nema dovoljno ni za sjemensku pšenicu, ni za prihranu. Iziđe tu neđe 60-70 maraka po dulmu, koje je sjeme, koje je đubrivo. I ja da vam kažem, ja ću to dati. Ja sam prinuđen. Mi na poljoprivredi, ako nismo dali, mi smo 100% umrli. Znači, mi moramo da damo sve o sebe da bi, recimo, normalno što uložimo, da bi tražili, da bi i dobili. Prema podacima resornog odjeljenja u Semberi je ove godine planirana jesenja sjetva na nešto manjim površinama. Dok čekaju bilo kakvu vrstu pomoći, poljoprivrednici podlače crtu. Gorivo je u toku zadnja tri dana dva puta poskuplo. Već je prešlo 3.30, sjemenska pšenica je tri puta na osnovu ove merkativne, kreće se od 180 do 200 maraka, mi smo našu davali po 65, znači trebali smo dati 300 kila da bi sad uzeli 100 kila. Mlijeko poskupuje 2 feniga mjesečno, posljednja 3-4 mjeseca, gorivo 2 feniga, 3 svaki dan. Sad nek se neko zapita koliko meni litara mlijeka treba da obradim taj hektar. Jednostavno, prepuštani smo sami sebi. Iz udruženja poljoprivrednika sela Semberije i Majevice ističu da će zbog ogromnih troškova i štete koje je uzrokovala suša, ova jesenja sjetva biti jedna od najtežih. Mi moramo se boriti za nas, za naš porodice, za sve ostalo. Vidite da je jesenja sjetva na pragu, najskuplja u Europi, u svijetu, kod nas pogotovo. Kako ćemo to preživiti, ne znam, zima ide, na pragu je, ljudi su u teškoj financijskoj situaciji, teško možemo preživiti na pošten i legitiman način. Prema njegovim riječima, 80% kukuruza u ovom dijelu zemlje uništeno je sušom, a komisije kasne sa procjenom štete. Mi da kasnimo kao proizvođači poljoprivredni sa pšenicom, kao što kasne komisije, što kasne nadležne institucije koje splađe za to, mi bi sijeli onda pšenicu u januar ili februar. Ali eto, šta ćemo, tako je. Iz udruženja poljoprivrednika najavili su da će zatražiti i smjenu rukovodstva Agrarnog fonda u Bijeljini zbog nezadovoljstva njihovim radom i odnosom prema ratarima. Intenziviraju se borbe u Ukrajini, Rusi su ponovno raketirali Zaporižje. A guverner ruske regije Belogord izjavio je kako su Ukrajinci raznijeli skladište oružja na tom teritoriju. Šef diplomacije Europske unije Josep Borrell upozorio je kako će Zapad uništiti rusku vojsku u slučaju ruskog nuklearnog napada. Istodobno, Putin je najavio kraj mobilizacije za 2 tjedna i prestanak masovnih napada na Ukrajinu. Ukrajinska vojska je prošlog mjeseca od ruske okupacije oslobodila više od 600 naselja, od kojih 75 u strateški iznimno važnoj regiji Herson. 500 naselja oslobođeno je u sjeveroistočnoj regiji Harkiv, a u regiji Donjeck 43 naselja. U regiji Lugansk 7. Ukrajinski predsjednik je u povodu Dana branitelja obećao Ukrajincima kako će nadvladati rusku invaziju. Mobilizacija se već privodi kraju. Do sada je 222.000 mobilisanih u formiranju vojnih snaga od 300.000. Vjerujem da će u roku od 2 sedmice, otprilike u roku 2 sedmice, sve mobilizacijske aktivnosti biti završene.
Pet osoba je ubijeno u Rileyu, glavnom gradu Američke savezne države Sjeverna Karolina, među kojima je policajac koji u trenutku pucnjave nije bio na dužnosti. Napadač je uhićen, priopćile su gradske vlasti. Osumnjičeni za napad je 15-godišnji tinejdžer. Hospitaliziran je i u kritičnom je stanju. Najmanje 4 osobe su ranjene i primljene su u bolnicu. Najmlađa žrtva imala je 16 godina. Patrijarh Porfirije ustoličen je u Pečkoj patrijaršiji, a u drevni sveti tron arhijepiskopa pečkih i patrijaha srpskih uveli su ga najstariji arhijereji, mitropolit dabrobosanski Hrizostom i mitropolit crnogorsko-primorski Jonikije. Ovim činom po višestoljetnoj tradiciji Srpske pravoslavne crkve zaokružen je proces Porfirijevog preuzimanja dužnosti srpskog prvojeraha. Uvođenje u tron pratili su povici prisutnih. Patrijarh Porfirije naslijedio je na tronu Svetog Save, patrijarha Irineja, koji je preminuo 20. studenog 2020. godine. I toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri.